Poštovani gledatelji, dobrodošli u novi poslovni kutak. U ovoj emisiji donosimo sljedeće teme. Održana je završna konferencija projekta Prsten potpore. U kojoj se fazi nalazi projekt aglomeracije Zaprešić na području općine Brdovec. U Zagrebu se održala završna konferencija europskog projekta Prsten potpore. Radi se o projektu vrijednom gotovo 1.100.000 eura kojim su osigurani pomoćnici u nastavi za osnovne i srednje škole. Održana je završna konferencija projekta Prsten potpore. Kroz ovaj projekt osigurani su pomoćnici u nastavi i stručni komunikacijski posrednici učenicima s teškoćama u razvoju u osnovnoškolskim i srednjoškolskim odgojno-obrazovnim ustanovama. Projekt Prsten potpore Zagrebačke županije je jedan izuzetno vrijedan, hvale vrijedan projekat Zagrebačke županije koji se već peti put odvija na našem području, a sasvim sigurno da će se odvijati i šesti put. Sama činjenica da nešto traje 5 godina ukazuje na to da je zaista riječ o jednom kvalitetnom projektu. Osnovna funkcija njegova je inkluzivnost, odnosno uključivost osoba, odnosno djece sa teškoćama u razvoju u odgojno-obrazovni sustav Zagrebačke županije, ali isto tako ona pomaže i mnogobrojnim pomoćnicima u nastavi u sticanju stručnih kompetencija koje će im sutra pomoći u njihovom radu. Da, pomoćnika. Ove šesti projekt u nizu, 8. godina je provedbe projekta, peti po redu. Ove godine smo osigurali pomoćnike u nastavi za 222 djece s teškoćama. S njima su radili tijekom godine 225 pomoćnika u nastavi i jedan stručni komunikacijski posrednik. Imamo 39 partnera u projektu, od čega 38 aktivnih, odnosno 38 škola smo imali osigurane pomoćnike u nastavi. Evo, povratne informacije neke sa terena. Pa, pomoćnici u nastavi postali su jedan standard u našim školama, oslanja se cijeli obrazovni sustav, se oslanja na njihovu pomoć, ali naravno treba naglasiti da to ne bi smio biti jedini sustav podrške djeci s teškoćama u razvoju. Ova godina bila nam je izazovna što se tiče zapošljavanja pomoćnika u nastavi. Ako znamo da nam je prosječno kroz mjesec imamo 188 pomoćnika u nastavi, a mi smo kroz godinu izmijenili, odnosno prošlo je kroz projekt 225 pomoćnika. To ukazuje da postoji i manjak na tržištu rada, potencijalno i manjak u interesu ljudi da rade kao pomoćnici u nastavi i moramo se u narednom razdoblju pozabaviti korijenima tog zašto imamo sve manje i manje pomoćnika u nastavi. Ali ono što je važno, da su sve potrebe djece s teškoćama u školama kojima je županija osnivač ove godine bila zadovoljena. U sklopu ovog europskog projekta u ovoj školskoj godini za 222 učenika u 38 osnovnih i srednjih škola kojima je osnivač Zagrebačka županija, osigurana je potpora od 225 pomoćnika u nastavi i jednog stručnog komunikacijskog posrednika. Veliki je broj pomoćnika u nastavi, veliki je broj djece kojima se na ovaj način pruža pomoć. Preko 220 imamo pomoćnika u nastavi, preko 220 djece sa teškoćama u razvoju. A sam projekat težak je gotovo 1.100.000 eura. Ono što je tu posebno bitno je da 85%, odnosno točno 7 milijuna kuna dolazi iz sredstava Europskog socijalnog fonda, a svega 15% dolazi iz sredstava Zagrebačkog proračuna, što je jedna izvanredna činjenica s obzirom na to da sa minimalnim utroškom sredstava zaista postižemo maksimum u procesu odgoja i obrazovanja djece sa teškoćama u razvoju. Školsku godinu smo započeli sa zaposlena 3 pomoćnika u nastavi, međutim za jednim pomoćnikom je tijekom ove nastavne godine prestala potreba. Počeli smo, 4. godinu smo u ovom projektu, počeli smo s jednim pomoćnikom u nastavi, potrebe su bile daleko veće, ali nismo iz različitih razloga dobivali odobrenje za pomoćnike u nastavi. Međutim, ove godine nam je bila takva situacija da smo dobili odobrenje za svo troje djece kojima je bila nužna i nemjerljiv je njihov doprinos u nastavi. Na konferenciji su predstavljeni rezultati projekta, ali istaknuta važna uloga asistenta u nastavi. U ovom procesu centar je vršio edukaciju pomoćnika u nastavi na način da smo osmislili program koji će dati bazične kompetencije pomoćnicima za pružanje podrške
djeci s teškoćama u redovnoj školi. Naglašavam, to su bazične kompetencije koje su se onda naravno dograđivale u direktnom radu kroz stjecanje iskustava u praksi i kroz suradnju sa koordinatorima za pomoćnike u nastavi u školama. Oni su u svakom trenutku djeci, ovisno o poteškoćama koje djece imaju, potpora u cijelom odgojno-obrazovnom procesu tijekom njihovog boravka u školi, ne samo u nastavi nego u ovim neformalnim situacijama, tijekom odmora, tijekom vršenja nekakvih higijenskih potreba, tijekom prehrane, komunikacije, uspostave komunikacije, odnosno interakcije sa drugim učenicima tamo gdje je to potrebno. Dakle, zaista nemjerljiva. Mi vidimo velike benefite od zapošljavanja pomoćnika u nastavi. Vjerujemo da će potrebe biti sve veće jer je sve više učenika s poteškoćama. Projekt Prsten potpore, i to peti u nizu, dokaz je kako se korištenjem sredstava Europske unije i proračuna Zagrebačke županije može kroz razvoj inkluzivnog obrazovanja stvarati inkluzivno društvo. Na području općine Brdovec i dalje traju radovi u sklopu projekta aglomeracije Zaprešić. Kako oni napreduju te u kojoj su trenutno fazi, upitali smo Nikolu Rešetara, savjetnika općine Brdovec na istom projektu. Na većem dijelu Zaprešićkog područja odvija se provedba komunalnih projekata u sklopu aglomeracije Zaprešić. Nas je zanimalo u kojoj fazi se ovaj projekt nalazi na području općine Brdovec. Poslovi se odvijaju u skladu očekivanog. A to očekivano malo duže traje zbog niza trenutnih poteškoća koji se događaju od imovinsko-pravnih i od prikupljanja financijskih sredstava do izbora izvođača radova i njihove ekipiranosti i spremnosti za realizaciju projekta. On se za sad odvija jako dobro, on je u završnoj fazi. Mi na općini Brdovec to pratimo kao petu etapu. Biće cirka 20 km zajedno sa priključcima i oko 500 novih korisnika. I to očekujemo da će ta realizacija biti završena i ona praktički je završena. Sad su u postupku tehnički pregledi, uporabne dozvole i negdje do konca, tako su me informirali investitori, da će do konca ljeta biti moguće priključivati se na sustav kanalizacije onih građana koji su na toj etapi u sustavu izgradnje. Pri provedbi ovako opširnog i velikog projekta često se nailazilo na probleme i prepreke koji se nisu mogli predvidjeti prije same njegove provedbe. Onda uvijek se pojavljuju takozvane nuspojave koje nemoguće projektima unaprijed predvidjeti. To su klizišta, podzemne vode, koje su legalne, ilegalne, različite. A svi građani koji imaju bilo koju od instalacija, trebali smo sačuvati i vratiti u prvobitno stanje. To nam je bio najveći problem. A i problem kad ćemo izvršiti konačnu sanaciju putne mreže, kad je prošao vod kanalizacije. To su dva problemi. Ako brzo saniraš, teren se ne slegne. Ako sporo to radiš, ljudi prigovaraju, puni smo prašine, ne možemo živjeti, kad ćete to završiti? A to je jednostavno zakon spojenih posuda. Provedbom projekta osigurat će se velikom broju kućanstava mogućnost spajanja na kanalizacijsku mrežu, no što je s onima koji neće biti direktno obuhvaćeni istim. Brdovec radili smo kanalizaciju etapno, kao što smo rekli, po etapama. Tako je sada ti ljudi koji nisu sada obuhvaćeni od prve do pete etape, oni će biti obuhvaćeni šestom etapom. To planiramo, građevinske dozvole za većinu toga su već osigurane, projekti usklađeni sa M propisima, M s vremenom, a još jedan dio domaćinstva koji ne mre obuhvatiti ni gravitacijski, ni putem pomoćnih pumpi, sustav, ti će biti priključeni na eko jame ili sabirne jame, po opet propisima koje je utvrdio zakon.
U svakome slučaju, građani će se morati strpiti još malo dok se radovi ne dovrše, a nova mreža dobije uporabnu dozvolu za korištenje. Došli smo do kraja emisije. Pratite nas i sljedeći tjedan kada donosimo nove zanimljive priče iz gospodarskog i poduzetničkog svijeta. Doviđenja.